Spektakl. Odmor u šarmantnom Bihaću u hotelu Irishu s dva noćenja s doručkom za dvije osobe, piće u vrhunskom pubu, sve za samo 799 kuna. Istražite sve ljepote Bleda uz smještaj u hotelu Ribno ili Kranjske Gore uz dva noćenja s doručkom u Suite hotelu Klas u Sloveniji. Kupite kupone i u našem novootvorenom Crno jaje shopu. Saznajte više na crnojaje.hr.